Svetkim pišem. Fašizam je nedvojbeno, duboko ukorijenjen u raspadu kapitalističke ekonomije buržoaske države. Rat je uzdrmao kapitalističku ekonomiju do njenih temelja. To je vidljivo ne samo u očajnom osiromašenju proletarijata, već i u proletarizaciji vrlo širokih građanskih i srednjih klasnih masa. Ovaj specifični moment problema pozicije srednje klase vrlo empatično i s velikim uvažavanjem iskazao je Hitler u Mein Kampfu sljedećim riječima. Za ljude skromnijih egzistencijalnih uvjeta koji su se konačno uspjeli uzdići iznad niže društvene razine, neizdrživ je, organski neizdržan povratak na star, pa makar i nakratko. Jack Lukač 20. godina piše kako je srednja klasa unaprijed predodređena na pasivnost ili stalno dvoumljenje između vladajuće klase i one koja nosi revoluciju. I nastavlja Lukač, a njihove eventualne eksplozije moraju na sebi nositi pečat nečeg prazno elementarno, bescilno, te su čak i u slučaju neke trenutačne pobjede osuđene na konačni poraz. Rudolf Hilferding pak u svojoj analizi osuđuje novu srednju klasu nazivajući je glasačkom mašinerijom financijskog kapitala koja se održava dvostrukom težnjom, nadajući se da će napustiti poluproletarski položaj i izbiti na površinu kapitalističkih vrhova i pod svaku cijenu ne biti ubrojena među radničku klasu. Druga značajka se referira na činjenicu da fašističku bazu u klasnom smislu čine različite društvene grupe. Citat. Ogromne mase ljudi naginjene su fašizmu. On je postao utočište za sve političke beskućnike, socijalno isključene, iznemogle i obespravljene. A kada su izgubili svaku nadu u revolucionarnu proletarsku klasu i socijalizam, tada su je polagali u one koji su djelovali kao najsposobniji, najsnažniji, najlučniji i najodvažniji pojedinci bilo koje društvene klase. Danas bismo vjerojatno rekli da je riječ o poduzetnijima koji postaju važni igrači u ekonomskom, političkom smislu. Svakako bih tu odmah upozorila i na kult poduzetništva koji postaje vrlo važnim faktorom upravo u ovim tranzicijskim periodama. Treća značajka, kako bi osigurao potporu nižih slojeva društva, fašizam se služi, kaže Zetkin, antikapitalističkom demagogijom. Jedna od strategija fašizma jest kako pridobiti šire slojeve društva i to na način da se koristi i lažnim revolucionarnim zahtjevima. Zetkin piše, pod pritiskom masa i njihovih potreba, pod utjecajem takvog stanja stvari, čak su i fašistički vođe bili prisiljeni, makar malčice, koketirati s revolucionarnim proletarijatom, premda prema njemu gotovo sigurno nisu gajali nikakve simpatije. I Mussolini i Hitler došli su na vlast u koaliciji s tradicionalnim nacionalističkim strankama, pomalo ali sigurno odustajući od inicijalne podrške manjim i obiteljskim poduzetništvima i inicijalno proklamiranog antikapitalizma. Povjesničar ekonomije Marcello De Cecco taj razvoj primjerice ovako opisuje. Kako bi se dokopao vlasti, Mussolini nije oklijevao igrati ulogu apologeta slobodnog poduzetništva, zalažući se čak i za trenutačno ukidanje svih oblika ratnog planiranja ekonomskih aktivnosti. Time je naime omilio malim poduzetnicima koji su proizvodili tradicionalno radno intenzivne industrijske robe. Međutim, uskoro će ih napustiti u korist velikih industrijskih poduzetnika, kao i u korist menadžera velikih javnih poduzeća. Kao četvrti ključni element fašizma, prema Zetkinu ističe se problem fašističke ideologije koja uzdiže nacionalni i državni aparat iznad svih klasnih interesa. Zetkin bilježi. Osnovni instrument
za realizaciju fašističkih ideala je država. Jaka i autoritarna država koju stvaraju upravo fašisti i koja im služi kao sredstvo za uspostavu poslušnosti. Ovakva država postavlja se iznad svih partijskih i klasnih razlika te preuređuje društvo u skladu sa svojom ideologijom i programom. Još i naglašenje, fašistički vođe koriste ideologiju nacionalističkog šovinizma kao pokriće za poticanje na rat, teror i imperializam, Zetkin navodi. Konstituiranje fašizma kao stranke nije bio dovoljan čin koji bi Mussolini u samorazumljivo jamčio poziciju gospodara nad radničkom klasom i koji bi doprinosio obnovi i daljem razvoju kapitalističke ekonomije. Za tu svrhu su mu trebala dva instrumenta. Jedan instrument kojim bi korumpirao radnike i drugi kako bi ih terorističkim sredstvima potčinio oružanim snagama. Analizirajući fašizam u Italiji, napose period nakon što formalno zauzima vlast, fokusirajući se na realizaciju fašističkog programa i načine instrumentalizacije države za svoje svrhe, Zetkin ističe kako se na svježem primjeru fašističke Italije dade uočiti i implementacija nacionalističke ideologije kojom se prikrivaju imperialistički ciljevi. U rezoluciji o fašizmu Zetkin u uvodu upravo na tom tragu podvlači sljedeće. Fašizam je prije svega ukorijenjen u potencijalima imperialističkog rata te pojačan i ubrzanoj dislokaciji kapitalističke ekonomije. Na jednom drugom mjestu ističe sličnu tezu i ovdje ću izdvojiti kao petu značajku fašizma, piše otprilike ovako. Oružane snage trebale su služiti samo za obranu domovine. To je bilo fašističko obećanje. Ali jačanje razmjera vojske i brutalna količina naoružanja bili su orijentirani primarno na imperialističke podobe. Stotine milijuna talijanskih lira bile su odobrene teškoj industriji koja je gradila najmodernije fašističke strojeve i ubojite mašine smrti. Završen citat. Pompozni verbalni radikalizam, retorika obavijena ispravnim kičem, antiracionalističke, antimodernističke i konspirativne teorije, te nezaobilazna demagogija prožimali su talijansku fašističku stranku, međutim, ideološke podvale nisu bile dovoljne za uspostavu fašističke hegemonije. Bez sirovog materijala, bez oružja, nije se mogla voditi uspješna i efikasna borba protiv najopasnijeg neprijatelja domovine, međunarodnih radničkih organizacija. Neću iz toga da su preventivne i vojno-infrastrukturne akcije bile sve učestalije, a istaknuti predstavnici kapitalističke klase vrlo uskoro počinju podržavati i financirati fašistički pokret. Upravo na tom tragu Zetkin piše. Talijanska buržoazija, bilo da je riječ o agrarnoj ili industrijskoj, otvoreno je sponzorirala fašistički terorizam, podržavajući ga novcem i na brojne druge načine. Iako je radnička okupacija tvornica završila porazom, buržoazija se pribojavala izvjesnog budućeg oživljavanja proletarskih snaga. Na općinskim izborima socijalisti su osvojili trećinu glasova u 8000 općina. Bilo je potrebno, nastavlja Zetkin, preventivno djelovati iz sigurnosnih razloga. Jedna od tipičnih odlika fašizma, da spomenem i sebi posljednju značaj u nizu, u zamahu njegove snage jest i neminovno potenciranje sve izraženijih i dubljih klasnih razlika, koje se, ako se opreznije pogleda, dokidaju privid fašističkog projekta kao tobože socijalno osjetljivo ili klasno emancipatorno, prokazujući njegova lažna obećanja koja prije ili kasnije dovode do političkog bankrota i ultimativne birokratizacije državnog aparata. Zetkin oštro i slikovito zaključuje. Postoji očigledna suprotnost između onoga što je fašizam obećavao i onoga što je actually isporučio svojim masama.
sva ta priča o tome kako će fašistička država postaviti interese nacije iznad svega drugoga, iznad klasnih interesa, jednom izložena brutalnoj stvarnosti, raspršila se poput Mihurića sapunice. Razotkrilo se da je subjekt nacije ni manje ni više nego buržoazija. Idealna fašistička država pokazala se vulgarnom, beskrupuloznom, klasičnom buržoazskom državom. Ukratko, fašizam predstavlja skup lažnih obećanja, uvijek usmjerenih na očuvanje simboličkih i materijalnih pozicija srednje i više klase. To možemo oprimjeriti još jednim motornim slučajem prije nego li pređem na zaključnu sekciju o antifašističkoj borbi, kako je skicira Zetkin. Naime, Mussolini je na 9. kongresu Međunarodnog sufražetskog saveza koji se odvio u Rimu od 12. do 19. svibnja 23. ljubazno počastio žene svojim sudjelovanjem, kako nas o tome ironično izvještava Zetkin. Poručio je tada ženama da će im osigurati opće pravo glasa i da će time konačno ravnopravno stupiti u izbornu političku arenu. Tom je prilikom objasnio ženama da će biti osigurano pravo glasa, ali samo u kontekstu općinskih vijeća. Pored toga, dakako, ne bi sve žene mogle ostvariti pravo glasa na izborima. Ide citat Klare Zetkin, to bi mogle samo one koje bi mogle podastrijeti dokaz o određenom stupnju obrazovanja, uključujući žene s ratnim medaljama i one čiji su supruzi imali dovoljno veliku vreću novca za pokrivanje određenog poreznog razreda. Tako on, nastavlja nas izvještavati Zetkin, drži svoje obećanje vezano za ravnopravnost žena, lažljivac. Dakle, onog momenta kada je fašizam došao na vlast, dao si je u jedan od prvih zadataka ukinuti svako pravno i materijalno napredovanje žena. Sve to možemo i uprizoriti krećući se od Mussolinija koji je vrlo uskoro počeo izjavljivati da, citat, žena u društvu mora igrati pasivnu ulogu, preko Hitlera koji je isticao da, citat, svijet žene prije svega čine njezin muž, njezina obitelj, njezina djeca i njezin dom. Pa sve onda do suvremenih alt-desničarskih varijanti lipstick fašizma, našminkanog fašizma, koji sam za sebe kaže da ga primarno čine pametne i lijepe žene, dodajući u ključu obsesije bjelačkom ljepotom, kako to ističe jedna alt-desničarka, da europske nacionaliste i alt-desnicu čini jako atraktivna, jako seksi grupa ljudi koja ima provesti, kako to kaže alt-desničarka Lana Loketov, eugenički proces u kojem se slažu parovi od prelijepih ljudi. Kontradikcije suvremena fašizma i kontradikcije suvremena feminizma pušta to za diskusiju. Kada je riječ o antifašizmu, što predlaže Zetkin? U rezoluciji ona navodi nekoliko zadataka koje revolucionarna avangarda proletarijata mora izvršiti kako bi stekla premoć nad fašizmom. Historijska dužnost proletarijata leži u brzom, militantnom svladavanju fašizma, ali i istovremeno ideološkoj i političkoj borbi protiv njega. Kako bi što više istakla upravo ovakvo razumijevanje antifašističke borbe, predlaže u svojim radovima nekoliko taktičko-borbenih elemenata. Ovdje ću ih izložiti u 4 točke. Prva točka. Nužna je, kaže Zetkin, što hitnija organizacija fizičke obrane radničke klase protiv fašističkih snaga. Ona je potpuno svjesna da je ignoriranje fašizma ili pokušaj strategije da se s njima sjedne za stol i razgovara izrazito opasno i da se njegova pojava ne smije ignorirati ni trenutka. Ovako je sažalo. U ovom trenutku proletarijat treba hitno organizirati samoobranu od fašizma i ta se samo zaštita od fašističkog terora ne smije zanemariti ni časa. To je pitanje života ili smrti. Odgovorite na nasilje nasiljem.
ali ne nasiljem kao pojedinačnim terorom, to zasigurno neće polučiti uspjeha, piše ona, već nasiljem kao organiziranom snagom revolucionarne borbe proletarske klase. Druga točka. Borba koja okuplja sve antifašističke snage u zajedničku, ujedinjenu frontu od presudnog je značaja, a ujedinjena fronta uključuje sve progresivne masovne organizacije, radničke stranke, sindikate i sl. Pa piše, borba proletarijata i njegova samoobrana od fašizma mora počivati na ujedinjenoj fronti. Cilj fašizma je u prvom redu ustanoviti koji su radnici klasno osvješteni i tada ih sravnati sa zemljom. Zato se radnici moraju okupiti u zajedničkoj borbi bez obzira na njihove stranačke razlike ili sindikalne pripadnosti. Treća točka. Fašizmu se treba suprotstaviti fizički kad god je to potrebno, ali protiv masovne privlačnosti fašizma nužno je boriti se i teorijom i analizama kako bi se čim bolje razumjeli fašistički izvori i njegova priroda. Ne bi li se otuda iskristalizirale jasnije konture antifašističke borbe. Na tom tragu piše sljedeće. Talijanska komunistička partija zasigurno je učinila i političku grešku, jer je fašizam razmatrala isključivo kao vojni fenomen, time previdevši njegovu ideološku i političku stranu. Ne zaboravimo, piše Zetkin, da je fašizam u Italiji prije nego što je svojim terorističkim akcijama stjerao proletarijat u kut, već bio postigao ideološku i političku pobjedu nad radničkim pokretom koja je činila samu srž njegova trijumfa. Bilo bi vrlo opasno, zaključuje ona, ne uzeti u obzir važnost ideološkog prevladavanja fašizma. I konačno, u svakoj se zasebnoj državi mora formirati ozbiljna organizacija koja će voditi borbu protiv fašizma i biti u stalnom kontaktu s međunarodnim organizacijama. A jedan od zadataka takve organizacije uključuje i prikupljanje konkretnih podataka o fašističkom pokretu u svakoj zemlji. Razmjena informacija. Zetkin u svojoj rezoluciji ističe i važnost marksističkog obrazovanja radničke klase koja će biti glavni analitički glas proklamacije neprijateljskog klasnog karaktera fašističkog pokreta o kojem će redovito izvještavati u novinskim člancima, pamfletima, studijama, analizama, sastancima, javnim govorima, konferencijama, skupštinama itd. Borba ujedinjene fronte prema Zetkinim uvjerenju ima smisla tek ako je radničko vodstvo spremno preuzeti vlast, ne bi li kratkoročno i dugoročno razriješilo socijalnu i ekonomsku krizu, te uspostavilo program usmjeren na klasnu organizaciju saveza koja je ključna u borbi protiv fašizma. I sad nekoliko riječi umjesto zaključka, prije krenemo na diskusiju. Dakle, prva i osnovna lekcija Zetkinine škole jest da fašizam nije tek historijsko pitanje. Fašizam je ultimativni proizvod kapitalizma i pogoduju mu jake socijalne krize. U samo zadnjih 15 godina kapitalizam je doživio nekoliko brutalnih kriza. Ekonomska kriza iz 2008. iznjedrila je niz neoliberalnih mjera koje su još jednom oštro zasjetile u historijski stečena materijalna i socijalna prava i produbile postojeću klasnu polarizaciju. Zatim pandemija, koja nas je gorko podsjetila da nam, nažalost, u budućnosti slijede mnoge nove pandemije. Permanentna klimatska i izbjeglička kriza iz dana u dan postaju još neizvjesnijima i ne vidi se kraja, a u svemu nimalo ne pomaže ni činjenica trenutne inflacije i političke nestabilnosti istočne Europe, kao i tenzije imperialnih blokova i u njima nepremostiva razjedinjenost globalne periferije i centra. Razdoblja nakon socijalno-ekonomskih kriza predstavljaju opasnu društveno-političku zonu koja uvijek pogoduje jačanju fašističkih pokreta.
Ti pokreti prepoznaju socijalnu krizu, ali odgovornost za krizu prebacuju s kapitalističkog sustava na druge žrtvene jance. Za krize su krivi migranti, crnci, židovi, feministkinje, komunjare, antifa grupe, LGBT osobe, Romi. Stvaraju se nevjerojatne teorije zavjere kako bi se odvratila pažnja od socijalnog i ekonomskog sustava odgovornog za krizu. Uz aktualno jačanje kriza i buđenje staro-novih reakcionarnih desničarskih i fašističkih tendencija u našem društvu, u nekom trenutku ćemo morati dati nedvosmislen i urgentan odgovor na pitanje ko će se boriti protiv tih aktualnih tendencija. Vrijedi li uzeti u obzir neke od Zetkinih lekcija o organizacijskim principima antifašističke borbe i Ujedinjene fronte? Jedna je stvar neupitna. Borbu će zasigurno voditi svi koji djeluju u interesu potlačenih i eksploatiranih, počevši od progresivnih organizacija, radničke klase sindikata, feminističkih, LGBT organizacija, ženskih grupa koje danas brane pravo na pobačaj, preko inicijativa koje štite demokratska prava, sve do onih koji se bore protiv rasizma, transfobije, nasilja prema migrantima i koji se bore za održivu klimatsku budućnost. U Moskvi, u posve krhkom stanju, teško pokretna i bolesna, 75-godišnja Klara Zetkin nakratko ustaje iz bolesničkog kreveta. Kao delegatkinji komunističke partije u parlamentu Weimarske republike od 1920. godine, te nakon reizbora u srpnju 1932. godine, pripalo joj je pravo da kao najstarija zastupnica službeno otvori prvu sjednicu novog saziva Reichstaga, zakazanu za 30. kolovoza za 1932. Tajno je doputovala u Berlin vlakom iz Moskve. Njezin posljednji jednosatni govor u Reichstagu ukazao je na formalni početak nacističkog preuzimanja Reichstaga. Tom je prilikom okružena u dvorani nacističkim zastupnicima, njihovim agresivnim nasrtajima, uvredama, pljuvanjima, ciničnim upadicama, još jednom hrabro, bez zastajkivanja, ponovila svoje stavove iz rezolucije iz 1923. i uputila, nažalost, posljednji poziv na antifašističku borbu Ujedinjene fronte. Svojim posljednjim riječima izrazila je nadu da će sljedeći puta kao počasna predsjednica otvoriti prvi kongres radničkih vijeća Sovjetske Njemačke i nastavila, citiram: "Svi kojima se prijeti, svi koji pate, svi koji žude za slobodom moraju se pridružiti Ujedinjenoj fronti protiv fašizma. Radnici, radnice moraju inzistirati na borbi protiv fašizma. To je gorući i neophodan preduvjet za Ujedinjenu frontu protiv fašizma, ekonomske krize, imperialističkog rata i njegovih korijena. Budućnost pripada nama." Danas nam Zetkinje lekcije o fašizmu i borbi protiv njega služe kao smjernice. Lekcije, možda upozorenje, ako ju pristupimo s dovoljno pažnje, hrabrosti i opreza. Antifašizam Ujedinjene fronte najbolja je strategija za privlačenje sve većeg broja radnica i radnika i mladih u borbene redove za bolju, održivu i socijalističku budućnost. Međutim, i ako ništa, upravo to bilo je čvrsto uvjerenje ove Zetkinje. Tu bi stanu. Pitanje će biti otvorena iz publike i zapravo ćemo dati priliku profesorici da procrta možda neke ključne dijelove. Već se gospodin u drugom redu javlja, pa možemo odmah poslati možda mikrofon. Da gradimo entuzijazam. Da ja idem van ili mogu smjesta? Slobodno, ja ću vam zadržati. Dobro večer svima.
Respektiram vašu mladost. Respektiram vaš broj. Ja sam iz Zagreba, imam preko 70. Zapravo sam prisiljen nešto reći, s obzirom da pripadam u najbukvalnijem smislu te riječi tipičnoj antifašističkoj obitelji iz sredine u kojoj živimo. Biću konkretan, a svakome, pogotovo vama ako je potrebno, daću podatke o članovima moje obitelji i tragedijama, odnosno borbi protiv fašizma. Moja majka imala je 41. godine 16,5 godina. Moj otac je imao 20. Drugi muž moje majke je rođen 1917. Dakle, bio je također mlad čovjek kao i danas. Moj djed je bio rođen 1891. i od 1943. je bio sudionik antifašističke borbe. A petoro članova moje najuže obitelji ubijeno je u koncentracijskom logoru Jasenovac. Ne mislim da mi te činjenice daju bilo kakvo posebno pravo, tek u nekim izuzetnim situacijama, a ova je takva, nalažu mi obveze. Ja sam došao na ovo predavanje kao na popratni program izložbe u galeriji Forum, kojom je memoriran antifašistički otpor koji sam apostrofirao komentirajući moju obitelj. U tom smislu, ovo što se događa, moram reći, uz mene posebnoj dvorani. Jer ovdje je riječ o današnjem KIC-u, a nekadašnjem Centru za kulturu. Stjecajem okolnosti koje također ne pripadaju u moje zasluge, moja majka utemeljila instituciju u kojoj ste vi večeras. Doživjela je ovdje najgora moguća poniženja od ideološki ostrašćenih ljudi i ja zbog toga jedino što mogu u odnosu na ovo što sam večeras čuo, mogu odreći vezu između antifašizma kakav je u Zagrebu postojao pred Drugi svjetski rat, tijekom rata, a pogotovo onog koji se razvio nakon 1945. mogu u svoje, u ime moje obitelji i u ime takvog antifašizma odreći prirodnost veze između takvog antifašizma i ove ideološki intoniranog dodatka programu obilježavanja antifašizma. Teška srca, to moram ovdje izgovoriti, ali griješio bih dušu kada bi sve one strašne posljedice vulgarnog antifašizma koje su se dogodile u posljeratnom razdoblju od 1945. pa do danas zaboravio i ignorirao. Nije mi bilo ovo lako izgovoriti, ali ovo je moja obveza. Još jedan put ponovit ću svoje ime. Moje ime je Vladimir Bogdanić, iz Zagreba sam. Preko 50 godina se bavim humanitarnim radom. Imam jasan stav o fašizmu i antifašizmu, ali vama prirodnost takve veze, pogotovo ne sa životima i radom moje obitelji, odričem. Zahvaljujem se na ovom intimnom, važnom komentaru. Prilikom vašeg ekspozea doista se dalo osjetiti da vam je to gotovo organski važno. Ne vidim uopće problem u tom vašem iskazu.
možda s jedne strane mogu razumjeti i potrebu da u svakoj prilici kada je ona na ovaj način ovako egalitarno i otvoreno javno postavljena, imate svakako